Hvala što ste došli na ovu presicu, još jednu u nizu udruge Franak. Ovaj put zbog jednog sramotnog događaja koji se dogodio na Županijskom sudu u Varaždinu. Naime, Županijski sud u Varaždinu, koji je poznat po tome da sudi protiv potrošača koji su konvertirali kredite, sada je došao u novu fazu, još goru dimenziju je izvršio u cijelom tom postupku. Donio je pravno shvaćanje 7. lipnja ove godine, kojim je većina sudaca odlučila tog suda da potrošači s konverzijama nemaju pravo na obeštećenje, i onda je ta takva odluka, takvo pravno shvaćanje obvezujuće za sve suce Varaždinskog županijskog suda. Takvo pravno shvaćanje je sramotno, ono je suprotno pravu EU i suprotno je hrvatskom pravu. Dodatno moram reći da pravna shvaćanja županijskih sudova se uglavnom ne objavljuju javno, i ovo je jedan izuzetak, jedan primjer gdje je jedan županijski sud objavio javno svoje priopćenje i na taj način želi pokazati svim sucima kako bi trebali suditi u stvari. Na taj način taj sud u stvari glumi vrhovni sud, koji još uvijek nije donio svoju odluku, i pokušava docirati sucima ostalih sudova kako bi trebali suditi. To pravno neshvaćanje, a neshvaćanje, nije smjelo biti javno objavljeno, i zbog svega toga mi iz udruge Franak smatramo da taj sud treba rasformirati, raspustiti i formirati novi sud s novim sucima, jer ovi suci ne izvršavaju svoju zadaću u skladu s Ustavom Republike Hrvatske, niti u skladu s pravom EU. Sada ću pročitati koji su to suci i sutkinje Županijskog suda u Varaždinu koji su uzrokovali dodatni pravni kaos i pravnu nesigurnost. To su Tanja Novak-Premec, koja je predsjednica građanskog odjela, Sanja Bađun, Dubravka Bosilj, Dijana Hofer, Tatjana Ledinščak Babić, Milko Sambolek, Amalija Švegović i suci i sutkinje iz stalne službe u Koprivnici, koji spadaju isto pod taj sud, Damir Ronić, Tatjana Kučić, Veljko Kučeković, Miloš Lojen i Vesna Rep. Zanimljivo je da ovi suci iz Koprivnice su svojevremeno sudili pravomoćno ništetnost cijelog ugovora s valutnom klauzulom u švicarcima, pa je potpuno nejasno kako su mogli onda suditi i presuditi da potrošači s konverzijama nemaju pravo na obeštećenje. Jer ukoliko je ništetan ugovor, ništetan je i aneks toga ugovora. Prema tome, čudni su ti suci iz Koprivnice koji sami sebi skaču u želudac.